Poštovani gledatelji i slušatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Gost dana. Otvaramo novi tjedan sa novih 5 emisija, a današnji dan iznimno je važan za sve nas koji živimo na teritoriju Republike Hrvatske. Danas naime obilježavamo Međunarodni dan koji se brine o svjesnosti o minama, odnosno o samim opasnostima od mina. Nažalost, još uvijek neki dijelovi Hrvatske opterećeni su upravo minama, a znamo i zbog čega. I zbog nekih ratova koji su se prije događali, ali i onog koji se dogodio prije 30 godina, a to je Domovinski rat. S nama je danas Bernardo Pahor. Dobrodošli. Hvala lijepo, dobar dan i pozdrav vama i svim vašim slušateljima i gledateljima. Jasno je da nećemo danas s vama pričati o teritoriju Republike Hrvatske, ali zasigurno hoćemo o teritoriju Karlovačke županije. Evo, kakva je situacija na današnji dan što se tiče mina na našem području, odnosno u našoj županiji? A evo, prvo moram reći da danas obilježavamo, znači, Međunarodni dan svjesnosti i opasnosti od mina. To je, znači, dan koji 4. travnja, koji se u cijelom svijetu obilježava kao dan svjesnosti i opasnosti od mina i kao podsjetnik na opasnosti koje još uvijek, nažalost, vrebaju, evo, pa tako i u Karlovačkoj županiji. Malo i nesretno govoriti o tome da još, evo, 30 godina nakon rata još uvijek imamo posljedice rata, ali ako znamo da recimo u jednoj Albaniji još od Prvog svjetskog rata pronalaze mine, tako da vidite i sami, onda iz toga možete zaključiti koliko je to težak, dugotrajan i skup posao, a to smo nažalost osjetili svi ovdje mi u Hrvatskoj i u Karlovačkoj županiji. Što se tiče same situacije, minske situacije u Karlovačkoj županiji, ona je, znači, od 95. godine kada je završila vojno-redarstvena akcija Oluja, bila tako da smo imali neki 200 kvadratnih kilometara minski sumnjivog prostora, praktično duž cijele nekadašnje crte razdvajanja i da se to protezalo kroz 14 gradova i općina u Karlovačkoj županiji. Danas je naravno situacija mnogo bolja nakon svih tih godina, tako da danas imamo konkretno 38,1 kvadratni kilometar još uvijek kao minski sumnjivi prostor, mm-hmm, i prostire se na za sada još 7 općina u Karlovačkoj županiji. Slažem se s vama što se tiče ovog podatka da 30 godina nakon rata pričamo o minama i opasnosti od mina, no vjerujem da većina onih koji nas slušaju i gledaju znaju da se radi o području do kojeg nije lako doći. Dakle, ne samo da je to financijski izuzetno zahtjevno i traži jednu određenu koordinaciju svih snaga, već se radi o područjima koje je šumovito, brdovito, u različitim uvjetima i tu je također jedan problem. No, vi ste unazad nekoliko godina organizirali razno razne akcije, donacijske večere, gdje ste zapravo skupljali novac upravo za ovakve stvari. Evo, koje rezultate ste na takav način polučili? A ja evo mogu reći da je dosadašnji posao razminiranja na području Karlovačke županije nas koštao, dakle nas, Republiku Hrvatsku, 430 milijuna kuna. Sad evo možete si zamisliti koji je to novac i gdje, mm-hmm, bi bilo korisnije ga upotrijebiti i što smo mogli sa tim novcem sve napraviti na području županije. Nažalost, mi smo evo sanirali posljedice rata i još uvijek ih moramo sanirati i procjena je da će to po prilici još biti barem blizu toga iznosa da bi potpuno završili taj posao. Mm-hmm. Sama Karlovačka županija je jedna od rijetkih, odnosno jedina županija u Hrvatskoj koja je sama izdvajala vlastita sredstva također za razminiranje i mogu reći da je od 98. godine pa do 2019. do kada je to činjeno, sada zakonski to više nije moguće, Karlovačka županija izdvojila preko 7,5 milijuna kuna vlastitih sredstava. E, ta naša inicijativa je prepoznata i u međunarodnim krugovima kod stranih vlada i nevladinih udruga, mm-hmm, i mi smo na temelju tih naših sredstava koje smo izdvojili iz županijskog proračuna dobili kontradonacije, znači donacije od strane međunarodnih vlada i Međunarodnog fonda za razminiranje u visini 10 milijuna kuna. To su bili ili direktno uplate na račun Hrvatskog centra za razminiranje sa naznakom razminiranja Karlovačke županije, mm-hmm, ili je to rađeno putem donacijskih večeri ili donacijskih priredbi koje su rađene na prostoru Republike Hrvatske, pa čak i u inozemstvu. Imali smo jednu donacijsku večeru u Sloveniji, u Ljubljani, mm-hmm, gdje je prikupljeno tada 70.000 dolara samo za razminiranje Karlovačke županije. Pa mogu reći recimo da smo imali 3 donacijske večere pod nazivom Večer za sigurne korake,
koja je u Zagrebu, u Sheratonu i u hotelu tada Intercontinental u tri navrata znači organizirala Američka gospodarska komora u Hrvatskoj zajedno sa Karlovačkom županijom i zajedno sa Hrvatskim centrom za razminiranje i kroz te donacijske večere su prikupljena znatna sredstva što od privatnih tvrtki, što od državnih tvrtki, što od međunarodnih donatora i kroz to evo mi smo sve te godine sada mogu podvući crtu i reći dobili 10 milijuna kuna znači doniranih sredstava samo za razminiranje. Ako govorimo o opasnosti, imate li podatak koliko je ljudi stradalo upravo zbog ovakvih mina na području Karlovačke županije? Pa evo mogu reći da je od 96. godine, od kad je ustanovljen sustav humanitarnog razminiranja na području Karlovačke županije, da smo imali nažalost 16 smrtnih slučajeva. Uglavnom stradavali su nažalost pirotehničari koji su radili na tim poslovima razminiranja, ali bilo je dosta civilnih žrtava, ako se sjećate prije nekih godinu i pol dana, zadnja takva nezgoda se zbila na području općine Saborsko kada je jedna grupa migranata prelazila kroz minsko polje i imali su evo jedno poginulog i nekoliko ranjenih. Dakle, vidimo da i civili stradavaju. Međutim, moram reći da su civili stradali isključivo vlastitom nesmotrenošću ili čak svjesnim ulaskom u minska polja radi nekih njihovih, ne znam, poslova, planova ili što su već tamo radili, a da nitko nije stradao u nekom neobilježenom minskom polju. Jer se radilo o tome da je Hrvatski centar za razminiranje još nakon 97. godine, kada je počelo službeno obilježavanje prostora, minski sumnjivog prostora na području cijele Republike Hrvatske, djelatnici HCR-a su sve to obišli, postavili vidljive znakove minske opasnosti, tako da te table opasnosti od mina i dan danas stoje i one se svake godine kontroliraju i nekoliko puta godišnje, a zanavljaju se po potrebi ako su već stradale od atmosferilije ili nestankom nekih drugih razloga. Bilo je nažalost slučajeva, posebno u početku kada su te table postavljene, da su ljudi samoinicijativno to skidali i micali, neki su čak upotrebili za neke svoje potrebe. Evo imali smo jedan bizaran slučaj da su pokrivali kokošinjaca takvim tablama. Evo, nažalost, međutim, to je policija sankcionirala i nakon tih sankcija, kada su eto, kažnjeni, to novčano prilično visoko, ta praksa je na svu sreću prestala. Idemo na kratku pauzu. Evo nas natrag u emisiji Gost dana. Gospodin Pahor danas je preko puta mene. Evo, danas kroz sat vremena imate jedno obilježavanje upravo današnjeg dana u Tounju. Da, nismo bez razloga izabrali Tounj. Dakle, Tounj će ovim projektom koji je u tijeku i koji se radi biti općina koja će biti potpuno oslobođena minske opasnosti. Znači, tu će se kroz taj projekt u potpunosti ukloniti mine. Zašto Tounj i zašto danas? Rekli smo zašto danas Tounj, zato što je dio projekta Karlovac Karts, a vjerojatno već vaši slušatelji i gledatelji znaju, jer smo to i promovirali, radi se o projektu kojim se razminiravaju šumske površine na području Karlovačke županije. Dakle, od one brojke 38,1 kvadratni kilometar minski sumnjivog prostora koji je ostao još na području Karlovačke županije, moram reći da su 99,7% šume. I upravo je to bio razlog da Hrvatske šume kao nositelj projekta i Ministarstvo unutarnjih poslova kao jedan od sudionika u tom projektu, taj projekt kandidiraju na europske fondove i Republika Hrvatska je dobila do sada najveća sredstva za razminiranje kroz taj projekt. Radi se o 188 milijuna kuna kojim će se razminirati 17,1 kvadratni kilometar šumskog prostora na području općine Tounj, području općine Josip Dol Plaški. Dakle, to su one šume, odnosno one površine koje su Hrvatske šume ustvrdile da su im gospodarski interesantne, a koje im zbog minske opasnosti nisu bile dostupne i pristupačne. Osim toga, naravno, tu je i ona prva kategorija zbog čega se treba razminiravati, a to je sigurnost. Znači, sigurnost prolaznika, domaćih ljudi i turista koji prolaze tim prostorom, iako moram reći da je to prostor koji je relativno nepristupačan, ali uvijek imate avanturista koji vole takve prostore i prolaze kroz njega. Pa tu su i lovci i planinari, dakle, evo da budem potpuno konkretan, radi se o prostoru kapele
koji je relativno zarasao šumskom vegetacijom i koji je vrlo nepristupačan i dosta težak za razminiranje, jer tu baš puno strojno razminiranje neće pomoći, već isključivo putem minodetektora, pipalica i naravno čovjeka, znači pirotehničara koji će to morati odraditi. Mm-hmm. Taj projekt je iznimno važan za Karlovačku županiju, jer će u principu, evo kao što sam i rekao, općina Tounj potpuno biti očišćena od mina. Općina Josipdol će se velikim dijelom očistiti od mina, doćim će općina Plaški još jednim dijelom na Kapeli u granici samoj sa Ličko-senjskom županijom ostati sa određenim površinama mina, ali za to je već u pripremi, evo mogu i najaviti, Karlovac Karc 2, gdje bi se onda u potpunosti sve te površine pripremile za razminiranje. Naravno, projekt se prvo mora napraviti, kandidirati prema EU fondovima i ukoliko prođe, onda bi kroz to uspjeli kompletno prostor Karlovačke županije očistiti od mina. Naš je plan, odnosno i plan je kroz državni plan razminiranja, da se do 2024. godine, do kraja te godine, Karlovačka županija očisti od mina. Evo, nadam se da ćete u tome i uspjeti, no danas će u Tounju biti i državni vrh. Da, dakle, svi oni koji rade na ovim poslovima, odnosno oni koji brinu o razminiravanju, bit će nazočni, bit će to jedna posebna prigoda tijekom koje ćemo upriličiti pres konferenciju i objasniti i projekt Karlovac Karc i projekte razminiravanja u Karlovačkoj županiji, ukupnu minsku situaciju u Republici Hrvatskoj, pa naravno i planove razminiravanja do 2024. godine, ali evo mogu najaviti da će tu biti ravnatelj ravnateljstva civilne zaštite pri MUP-u gospodin Damir Trut, koji je u principu čelna osoba u ovom trenutku za razminiravanje u Republici Hrvatskoj. Bit će tu ljudi i njegovi suradnici iz nekadašnjeg Hrvatskog centra za razminiranje koji je potpao novom reorganizacijom pod ravnateljstvo civilne zaštite. Bit će županica gospođa Martina Furde-Hedin, načelnik općine Tounj gospodin Ivica Sopek i još drugi ljudi iz uprave šuma Ogulin, odnosno iz Hrvatskih šuma, koji su bili direktno involirani u projekt Karlovac. Uh-huh. Što se tiče ovakvog načina financiranja i ovog projekta, postoji li još možda, je li vam poznato, neka županija u Hrvatskoj koja na takav način planira se baviti razminiranjem? Pa evo mogu reći da je, opet ću spomenuti Karlovačku županiju kao svijetao primjer, ali doista jesmo. Karlovačka županija je prva županija u Hrvatskoj koja je povukla sredstva za razminiravanje iz EU fondova kroz projekt razminiravanja poljoprivrednih površina. To je bilo 2016. godine, kada smo povukli 29 milijuna kuna za razminiravanje 3,5 km kvadratnih poljoprivrednih površina na području županije. Nakon toga taj isti primjer su slijedile i druge županije po istom principu, istom modelu. Dakle, i druge županije koje su imale minski problem, poljoprivredne površine na jednaki su način razminiravali. Dakle, opet koristeći EU sredstva. Međutim, mogu reći da što se tiče donacija, a posebno što se tiče samostalnog izdvajanja iz vlastitog proračuna, koliko znam, jedne godine Vukovarsko-srijemska županija imala fond za razminiranje koji su oni inicijalno pokrenuli sa svojim sredstvima, jedne godine neka sitna sredstva Zadarska županija imala iz vlastitog proračuna, ostalo je samo Karlovačka županija izdvajala. Evo, nadam se da će onda druge županije koje će sigurno gledati ovu emisiju se odlučiti na ovakav oblik uopće prijaviti nešto na ovakav projekt i na takav način financirati ovu priču. Pa evo, ja mogu reći da je ovo svijetao primjer i mogu preporučiti svojim kolegama, koordinatorima u drugim županijama da se na sličan način pokušaju povezati i angažirati prije svega sa Hrvatskim šumama koje u ovom trenutku vode taj projekt. Naravno, moraju biti u koordinaciji sa Ministarstvom unutarnjih poslova koje je, kao što sam rekao, preko ravnateljstva civilne zaštite krovna institucija koja u ovom trenutku vodi razminiranje na području Republike Hrvatske. Idemo još jednu kratku pauzu. I evo nas u zadnjem dijelu emisije Gost dana. Vama, Karlovčanima i žiteljima Karlovačke županije, gospodin Pahor je poznati kao glasnogovornik u županiji. Pa evo, moram vas pitati, kada je krenula upravo ova priča vas sa razminiranjem, odnosno kada ste postali koordinator? Davno je to bilo, da reći. Da, ali odmah nakon vojno-redarstvene akcije Oluja u Republici Hrvatskoj, dakle,
Na području Karlovačke županije tadašnje županijsko poglavarstvo osnovalo stožer za obnovu i povratak, koje je u svom sastavu imalo i ekipu koja se bavila razminiranjem. Mm-hmm. Bili su to djelatnici tada Hrvatske vojske inženjerijske postrojbe, djelatnici MUP-a, odnosno Policijske uprave Karlovačke. I ja sam tada imenovan u ime županije kao koordinator toga tima koji je na razini Karlovačke županije, znači putem županijskog poglavarstva i njihovom odlukom počeo raditi taj posao. Evo, sad pogledajte, 95. danas je 2022. Puno je godina prošlo, puno se posla napravilo i evo još nismo gotovi, nažalost. Vidite koliko je to dugoročan, težak i prije svega skup posao, nažalost ima i svoje žrtve. I evo, ja bih se i danas, na današnji dan posebno prisjetio svih onih pirotehničara i žrtava mina koji su poginuli radeći svoj posao i u ovom trenutku sa punim pijetetom odajem na neki način poštovanje i sve zasluge koje su imali u svom poslu i koji dan danas rade oni koji su u tim poslovima. Njima eto još jednom puno hvala, jer to su ljudi koji su, da tako kažem, sada na prvoj crti i koji odrađuju ogroman i vrlo težak posao. Moram vas pitati koliko ste u ovih jako puno godina zadovoljni sa određenim poslom na teritoriju Karlovačke županije? Gledajte, ja uvijek težim da to bude bolje. Ja sam se intimno nadao da će to biti puno prije. Međutim, kad čovjek sagleda realnu situaciju, i Republika Hrvatska je nekada imala planove da će posao razminiravanja biti gotov do 2016. pa je do 2018. pa 2020. Znači taj rok se prolongira, sad je 2024. Ja mislim da je to sad objektivno i realno, jer mi imamo na razini države dovoljno tvrtki, dovoljno pirotehničara, znači i snage i prije svega jedan dobar know-how, jer čak izrađujemo, tvrtka Doking izrađuje fantastične strojeve koje izvozi, čak i NATO kupuje te strojeve. Mm-hmm. I mislim da imamo kapaciteta da taj posao odradimo do kraja ovog mandata, odnosno 2024. godine. E sad je samo pitanje osiguranja sredstava, jer novac je uvijek bio najveći problem. Čekala su se ta europska sredstva, europski fondovi, oni su se sada otvorili i zahvaljujem svima koji su sudjelovali u realizaciji svih ovih projekata, jer je odrađen jedan doista težak posao, prije svega u političkom smislu pregovarački, pa onda onom papirnatom smislu dok su se riješili svi ti projekti, dok su oni napravljeni i odobreni, dok su prošli svu proceduru koju je trebalo proći na razini Europske unije. I sada konačno kad je to okrenulo, kada se pokrenulo, kad se priča otvorila, ja vjerujem da mi u ovom trenutku možemo sve te planove zaokružiti i završiti posao do 2024. godine. Ja se isto tako nadam, dakle, da će Karlovačka županija u kontekstu toga možda čak i nešto prije, ali u konačnici 2024. nije tako daleko. A ono što nam je preostalo, rekao sam, to je vrlo nepristupačan prostor i savjetovao bih naravno svima da ne ulaze onaj prostor koji je sumnjiv, koji je naravno obilježen od strane Hrvatskog centra za razminiranje, jer tamo u ovom trenutku nemaju što tražiti, izuzev ljudi koji se time bave, znači pirotehničara i djelatnika HCR. Evo, svakih nekoliko godina uvijek osvane nekakav statistički podatak po ovome pitanju. Karlovačka županija je bila vrlo visoko po uopće minski ugroženom prostoru od svih županija u Republici Hrvatskoj. Gdje smo danas? A danas smo negdje na vrhu onih koji bi trebali biti brzo očišćeni od mina. Znači, gledajte, Republika Hrvatska imala određene prioritete koje trebalo respektirati. Dakle, i sami proces razminiranja je rađen po prioritetima od, ne znam, kuća, okućnica, puteva, infrastrukture, gospodarskih objekata, potom poljoprivrednog zemljišta, pa evo sada šuma na kraju. Dakle, logika sama govori što je bilo prioritetno. Tako je i na razini države bilo prioritetno da se prvo razminiraju one županije koje su bile uz priobalje, znači koje su prije svega bile važne za turizam Republike Hrvatske i gdje je bila intencija da se prije svega kroz to odašlje jedna poruka u svijet da je Republika Hrvatska sigurna država. Mi koji smo ovdje u unutrašnjosti tu smo bili malo zapostavljeni, ali kažem, razlozi su sasvim opravdani i nismo se mi tome protivili, ali naravno da smo se trudili i nadali da taj posao ide što brže.
Međutim, ono što sam već i rekao, da su financijska sredstva uvijek bila limitirajući faktor, pa su nažalost i danas, ali evo kroz sredstva koje uspijevamo dobiti preko EU fondova, taj posao sada ide puno brže, puno boljom dinamikom i sad mogu doista reći da smo zadovoljni kako to sada ide i vjerujem sa rokovima koji bi trebali biti oni koji smo zacrtali da bude sve završeno. Drago mi je što ste sa toliko pijeteta govorili o samim ljudima koji se bave razminiranjem. Evo, moram vas pitati u ovom trenutku, imamo li ih dovoljno? Imamo li dovoljno ljudi koji će očistiti, evo konkretno možemo pričati, Karlovačku županiju? Apsolutno imamo. Dakle, kao što sam rekao, Republika Hrvatska ima dovoljno snage kako ljudskog potencijala, tako i tehničkih kapaciteta da se taj posao završi. Ono što je bilo do sada u poslovima razminiranja u nekoliko navrata sporno, neću reći sporno, to je, ajde reći ću da je to bio više jedan gospodarski ili mogu čak slobodno reći i politički problem nego što je to stvarno bilo nešto sporno, a to je bila u jednom momentu nezadovoljstvo tvrtki, vlasnika tvrtki pa i samih pirotehničara statusom pirotehničara, njihovim primanjima, što su, ajde to je sad stvar tržišta i ja se u to ne želim miješati, ali mislim da su u jednom momentu bila doista podcijenjena, jer nekada je u jednom trenutku šišanje kvadrata trave bilo skuplje nego razminiravanje jednog kvadratnog metra minski sumnjivog prostora i to je bio problem kojeg je trebalo riješiti i tu apsolutno smatram da su pirotehničari bili u pravu tražeći svoje prava i naravno i veće plaće. Kad je taj problem riješen, mislim da je taj posao krenuo puno ozbiljnije i da je ozbiljnije, naravno puno brže i sveobuhvatnije i da sada tu ne vidim problema da bi se nešto moglo zakomplicirati. Gledajte, činjenica je da je razminiranje dato na tržište, da tvrtke koje rade da se tržišno natječu kroz javne pozive, javne natječaje i oni koji daju najjeftiniju cijenu te prolaze. U jednom trenutku bilo je velika konkurencija, bile su hrvatske tvrtke, bile su tvrtke izvana, gdje kvadratni metar razminiranja, ja ću reći na području Karlovačke županije gdje poznajem situaciju, u jednom času bio 4,5 kune. Njegova realna vrijednost na ovom terenu koji je bio ovdje uz naše rijeke gdje se moglo strojno razminiravati zbog kvalitete terena i zbog pristupačnosti je bila negdje oko 10 kuna. E sad, pazite, to je znači više od pola manje od realne vrijednosti. I naravno da je onda u tom trenutku bilo problem, međutim, bilo je važno da se posao dobije, da se održe ti ljudi, odnosno očuvaju radna mjesta i na taj način i tržište reagiralo. Ja kažem još jedan put veliko hvala svim pirotehničarima koji su radili, koji rade na tim poslovima, jer to je neizmjerno težak i opasan posao, vrlo odgovoran posao gdje čovjek mora biti cijelo svoje radno vrijeme iznimno koncentriran i tu ja ću osobno reći, nema tih novaca na koji bi ih platio. Evo, i postoji jedna priča o tome kako su i karlovački ronioci, jedan od njih kultni Tonči Maslov, sudjelovali pa ne mogu reći razminiravanju, ali definitivno u osiguravanju nekih postojećih bombi ispod, odnosno eksplozivnih naprava ispod površine zemlje, odnosno u vodi. Možete li u ovom trenutku reći, jesu li naša kupališta, pa čak i ona divlja, na to mislim, gdje se ljudi idu često kupati, dakle i kupe, i mrežnice, i korane, i dobre, sigurna? Ja ću reći u onom dijelu koji pokrivaju potvrde, znači potvrde od Hrvatskog centra za razminiranje da je taj dio županije, odnosno da su ta područja razminirana. Dakle, da. Sve obale rijeka su razminirane, nema ni jednog kvadratnog metra uz rijeke koji je minski sumnjiv i koji se tako tretira. Međutim, tu imamo jedan drugi problem koji je zapažen ne samo uz rijeke na rijekama, nego i na nekim drugim dijelovima, posebno na područjima koja su svježe razminirana, da tako kažem, a to je da neodgovorni pojedinci bacaju zaostalo oružje ili streljivo iz Domovinskog rata, kojeg su nekim slučajem namjerno ili nenamjerno imali kod kuće ili negdje u nekim svojim objektima u posjedu i onda da se riješe bojeći se vjerojatno da odu na policiju, a znamo da ima ona akcija manje oružja gdje policija nikoga ne sankcionira, već da pače poziva ljude da vrate streljivo oružje, pa evo i ja ih ovim putem pozivam
da bez ikakvih posljedica to mogu učiniti i vratiti na najbližu policijsku postaju ili policijsku upravu, ali najgore je to što onda takvi nesavjesni pojedinci su znali bacati to streljivo, to oružje ili eksplozivni materijal ili u naše rijeke ili ostavljati na onim prostorima koje su već tvrtke razminirale. Imali smo slučajeva da su pronađene tromblonske mine ili granate ili ručne bombe na području koje je razminirano. I onda se ljudi s pravom ljute i prozivaju tvrtke koje su razminiravale da taj posao nije dobro odrađen. Ne, to nije bila posljedica toga, nego su to bile upravo te stvari potencirane od neodgovornih pojedinaca koji su to ostavili na tom prostoru. Ja još jednom apeliram da se to ne čini i naravno da se vrati oružje ako ga ima ili streljivo tamo gdje to doista treba, a to je na najbližu policijsku postaju ili policijsku upravu. Mi smo došli do samog kraja. Naše vrijeme je prošlo. Hvala vam na današnjem dolasku. Hvala vama.